Još nas 12 dana dijeli od izbora 11. hrvatskih zastupnika za Europski parlament, pa i hrvatski sjeverozapad sve učestalije posjećuju kandidati brojnih stranaka i koalicija. Koprivničko-križevačku i Međimursku županiju jučer su tako posjetili kandidati s koalicijske liste HDZ-a, a mi smo zabilježili drugu etapu njihova puta, posjet Međimurju. Troje kandidata za Europski parlament s koalicijske liste HDZ, HSS, HSP Ante Starčević, BUZ, HDS i ZDS posjetilo je jučer dvije međimurske sredine, općinu Poturen i grad Mursko Središće. Članovima i simpatizerima te stranke i ostalih stranaka koje čine takozvanu listu domoljubnog bloka o predstojećim izborima u zgradi općine Poturen govorili su Dubravka Šujica, Željana Zovko i Ivan Sablić, listom članovi HDZ-a. Program bloka za EU izbore bio je gotov već prošle godine, no ove smo ga godine pojačali gospodarskim segmentom s obzirom da je država u krizi. Njegovu osnovu čine jačanje malog i srednjeg poduzetništva te pokušaj da Hrvatska iz EU fondova izvuče maksimum. Međutim, to aktualnoj vladi koja ne zna ili je inertna nikako ne uspjeva, kazala je Dubravka Šujica. Stoga smatramo da moramo promijeniti ne samo da u Europskom parlamentu moramo pobijediti, nego moramo promijeniti političku scenu u Hrvatskoj, što znači da nam je potrebna vertikala, a to znači da hrvatska vlada će nakon 25. svibnja polako shvatiti da je njezino vrijeme isteklo. Na koalicijskoj listi koja okuplja predstavnike svih socijalnih i interesnih slojeva hrvatskog društva nalaze se i kandidati iz Bosne i Hercegovine te iseljeništva. Jedna od njih je Željana Zovko. Ona ističe važnost EU izbora za rješavanje hrvatskog pitanja u susjednoj državi, koje je konačno stavljeno na dnevni red. Znači, ukazala na to da u Bosni i Hercegovini nije problem samo separatizam, nego i centralizam, i na neki način otvorila i oči i Europskom parlamentu i Briselu šta je rješenje u Bosni i Hercegovini, da Hrvati nisu problem, nego da su dio rješenja za stabilnost Bosne i Hercegovine. Ivan Sablić, predstavnik iseljene Hrvatske na koalicijskoj listi HDZ-a, naglašava problem glasovanja Hrvata u inozemstvu, s obzirom da se prethodno svi oni moraju registrirati u diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Unatoč tome, izaći će na izbore. No tko će u dijaspori pobijediti? Hrvati u iseljeništvu su do sada uvijek 90 do 95% glasali za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Očekujemo da će tako biti ovaj put. Domaćin potencijalnim europarlamentarcima, načelnik općine Poturen Josip Lepen, za Srce TV je izjavio kako je ta općina iz EU fondova do sad povukla oko 2 milijuna 100 tisuća kuna, pa su na tom tragu i njegova očekivanja od naših zastupnika znatna. Mi od njih puno očekujemo, prvenstveno zbog toga jer vidimo da naša država nema baš puno sredstava za nove investicije, pa prema tome mislim da se moramo okrenuti Europi. Nakon Poturna troje HDZ-ovih kandidata posjetilo je grad Mursko Središće, gdje ih je dočekao središanski član stranke gradonačelnik Dražen Srpak. I to sa sasvim konkretnim problemom za čije rješavanje očekuje njihovu pomoć. Riječ je naravno o problemu izgradnje zaobilaznice, jer je teretni promet kroz središte grada u proteklih godinu dana porastao čak 108%. Nama je to više nemoguće trpiti i jednostavno nešto se mora pokrenuti. I tu očekujemo naravno pomoć europarlamentaraca. HDZ često optužuje da se njegovi najviši dužnosnici rijetko pojavljuju u Međimurju, te kako im treba poseban poziv da bi došli, kazao je u Središću predsjednik županijske organizacije stranke Darko Horvat. No tu su već po drugi put i potpredsjednica Šujica i zamjenik predsjednika Prgomet, odgovara Horvat. To samo jasno govori da Međimurje nije zaboravljeno, to samo jasno govori da HDZ-ovim dužnosnicima ne trebaju posebni pozivi niti posebne zamolbe da bi došli u Međimursku županiju. Cjelokupni jučerašnji boravak HDZ-ovih kandidata za EU parlament u Međimurskoj županiji zaključio je već spomenuti zamjenik predsjednika stranke Drago Prgomet, koji je za našu televiziju prognozirao ishod izbora koji će se održati 25. svibnja. Dakle, mi ćemo sigurno pobijediti na ovim izborima i ja očekujem apsolutnu pobjedu. Tome u prilog govori i kvaliteta ove liste, koja je doista u tom dijelu nemjerljiva sa našim političkim suparnicima. I naravno da će to biti prvi korak u konačnoj pobjedi i na predsjedničkim izborima, ali i na parlamentarnim izborima. Bili oni prijevremeni, čemu se mi toplo nadamo i zazivamo, bili oni u redovitom roku.